Dobar dan svim učenicima i učenicama srednjih škola. Dobrodošli u online vježbaonicu. Moje ime je Irena Rupić-Pjetri i profesorica sam tjelesne i zdravstvene kulture u Srednjoj tehničkoj školi u Šibeniku. Danas ćete ponoviti i naučiti nešto novo o kineziterapijskim postupcima. Govorit ću vam o vježbama koje ćete koristiti kao preventivno djelovanje kod bolova u donjem dijelu kralježnice. Ishodi koji ćete ostvariti na kraju ovog sata su: razlikovat ćete vježbe snage za trbušne mišiće, prepoznat ćete utjecaj tih vježbi kao preventivu protiv bolova kralježnice i izvodit ćete zadane vježbe u svoje slobodno vrijeme. Ponovimo. Što su to kineziterapijski postupci? To su postupci u kojima koristimo pokret, odnosno vježbu, u prevenciji i liječenju ozljeda, deformaciji tijela ili bolesti. Danas ćemo upravo govoriti o prevenciji kod bolova u donjem dijelu leđa. Zašto vas želim upoznati s ovom problematikom? Zato jer se smatra kako će 3/4 ljudi osjetiti bol u ovom području u nekom trenutku svog života. Gledajući statistiku, većina vas bit će u ovoj brojci. Koji su najčešći uzroci bolova u donjem dijelu leđa? Kao prvo, ukočena zdjelica. Razlog su ukočeni i oslabljeni trbušni i ležni mišići koji pomiču zdjelicu naprijed, natrag i u stranu. Zbog ograničenog pokreta zdjelice dolazi do bolova u donjem dijelu leđa. Drugi razlog su slabi trbušni mišići. Kralježnica i trbušni mišići pridržavaju čitavu težinu tijela. Ako su trbušni mišići oslabljeni, oni ne mogu podnijeti veće napore pri dizanju nekog tereta, te prebacuju silu na leđa. Učestalim preopterećivanjem leđa dolazi do ozljeda i bolova. I zadnji razlog bolova u donjem dijelu leđa je predugo sjedenje. Čuli ste puno puta izreku kako imamo sjedalački stil života. I to je točno. U školi sjedite 6 sati. U kući sjedite sigurno nekoliko sati za kompjuterom, bilo da pišete domaću zadaću ili igrate igrice. Sjedite pred televizorom. I da ne nabrajam dalje. Već sad ste potencijalni kandidati za bolove u donjem dijelu kralježnice u bliskoj budućnosti. Upravo to dnevno sjedenje 6-8 sati i više za naše tijelo je neprirodno. Trbušni mišići su opušteni i njihovu funkciju preuzimaju leđni. Oni time postaju preopterećeni i bolni. Zato ćemo danas vježbati i pričati isključivo o trbušnim mišićima. Na koje sve trbušne mišiće djelujemo? Djelujemo na donje, bočne i gornje trbušne mišiće. Kako ćete najlakše povezati pokret i djelovanje na ove 3 vrste trbušnih mišića? Svako ležeće podizanje nogu je jačanje donjih trbušnih mišića. Svi ležeći otkloni, zasuci, rotacije trupa, a vama najpoznatiji izraz lakat prema koljenu, je jačanje bočnih trbušnih mišića. I na posljetku, u svim ležećim kratkim prsnim podizanjima jačamo gornje trbušne mišiće. I zato, ojačajmo trbušne mišiće i spriječimo tegobe u leđima. Krenimo s prvom vježbom. Legnite na leđa. Ruke stavite iza glave. Noge stavite u koljenima pod pravim kutom. Izvodite kratka prsna podizanja 12 puta. Započnite sad. 1, 2, 3, nastavite brojati. U ovoj vježbi djelujemo na gornje trbušne mišiće. Idemo dalje. U drugoj vježbi postavite se u bočnu poziciju. Glavu naslonite na donju ruku.
Gornju ruku postavite ispred tijela i služit će vam kao oslonac. Noge ispružite malo naprijed i istovremeno bočno podižete obje noge. 8 puta na jednu i 8 puta na drugu stranu. Započnite sad. 1, 2, nastavite dalje. Ovom vježbom djelujemo na bočne trbušne mišiće. Promijenite stranu. Krenite vježbati. 1, 2 i pazite da kukovi ne padaju natrag. Ako ste završili, idemo na novu vježbu. U trećoj vježbi ponovno ste na leđima. Noge savite u koljenima. Stopala postavite na tlo, a ruke ispod glave. Istovremeno podižete noge i gornji dio tijela 12 puta. Krenite sad. 1, 2, 3, 4, nastavite sami. Vježbom jačamo gornje i donje trbušne mišiće. Pazite da pokret nogama izvodite iz kukova. Sad kad ste gotovi, idemo na četvrtu vježbu. Iz položaja na leđima naizmjenično dotičete suprotni lakat i suprotno koljeno. Noge i lopatice su vam cijelo vrijeme odignute od tla. Vježbu izvodite 16 puta. Krenite. 1, 2, 3, 4, nastavi dalje. Vježbom djelujemo na bočne trbušne mišiće. Pazite, pokret rada nogu dobro kontrolirajte. Idemo dalje. U sljedećoj, petoj vježbi, iz pozicije na leđima, istovremeno podižemo gornji dio tijela i ispruženu nogu do okomice. Vraćate gornji dio tijela natrag i nogu samo do savijenog koljena suprotne noge. Vježbu izvodite 8 puta jednom i 8 puta drugom nogom. Započnite sad. 1, 2, nastavite. Pazite da rukama ne gurate glavu. Nogu nemojte spuštati previše prema tlu. Druga noga. 1, 2, nastavite. Pogodili ste. Ovom vježbom jačamo gornje i donje trbušne mišiće. Idemo na novu vježbu, šestu. Ponovno ste na boku. Donjom rukom, okomito ispruženom, opirete se o tlo. Istovremeno podižete obje noge i gornji dio tijela. Gornjom rukom pokušavate dotaknuti nožne prste. Vježbu izvodite 8 puta na jednu i 8 na drugu stranu. Krenite. 1, 2, nastavite sami. Ponovno djelujemo na bočne trbušne mišiće. Okrenite se na drugu stranu i počnite vježbati. 1, 2 i pazite da prilikom izvođenja ove vježbe ostanete što više u bočnoj poziciji. Idemo dalje. U sedmoj vježbi, iz ležanja na leđima, podižete obje noge do okomice i vraćate natrag. Ruke postavite pored tijela. Vježbu izvodite 12 puta. Krenite sad. 1, 2, 3, nastavite brojati. Sad ste već upoznati da ovom vježbom jačamo donje trbušne mišiće. Pazite da zalijepite donji dio leđa o tlo.
Gurajte i stisnite trbušne mišiće prema kralježnici. I kad ste gotovi, u zadnjoj, osmoj vježbi, postavite se u poznatu bočnu poziciju s dobrim osloncem gornje ruke i glavom na drugoj. Gornja ispružena noga podignuta je cijelo vrijeme, a donju podižete prema gornjoj nozi. Vježbu izvodite 8 puta na jednoj i 8 puta na drugoj strani. Započnite. 1, 2, nastavi dalje. Sad već znate da ovom vježbom jačamo bočne trbušne mišiće. Okrenite se i počnite vježbati na drugoj strani. 1, 2. Pazite da gornjom nogom ne idete prema donjoj nozi, već obrnuto. I za kraj, istegnite trbušne mišiće, tako da se postavite u poziciju mosta i zadržite nekoliko sekundi taj položaj. Bravo! Upravo ste napravili preko 100 trbušnjaka. Što ste naučili? Provjerite, riješite upitnik na dolje navedenoj poveznici. Kad ga riješite, pošaljite ga i odmah ćete dobiti svoje rezultate. Nadam se da ste uspješno odradili današnje zadatke. Do sljedećeg susreta. Pozdrav!